U ova dva seta mjera dobili smo prije svega jasnu poruku da nam je svima cilj zadržati likvidnost privatnog sektora i radna mjesta. Ovo je svakako i dokaz da imamo gospodarske mjere koje će prije svega uvažiti činjenicu da ne trebamo u doba krize rezati i provoditi štednju, već poticati potrošnju, naravno koliko god je to moguće.